Ovo je performans nazvan Začarani krug. On asocira na Bosnu, Bosnu okovanu, gdje se ljudi bolje slažu. Politika ih uništava, nisam političar, ni volim politiku. Želio iz te okovane Bosne da jednom Bosnom zavlada ljubav i svjetlost. Performans se naslanja na knjigu XYZ, Tko sam ja? Pod naslov Tko sam ja? Ja se pitam tko sam ja? Ko je u Bosni? Bosna je u meni. Sva su moja djela okrenuta Bosni. Sve što sam radio do sada tiče se Bosni. Ja sam čovjek koji je ostao bez grada, zavičaja, države. Ali ovo je jedna moja poruka za mir, za ljubav, za dobro. Ne za mržnju. Mržnja je pakao prije pakla. Uvijek u njegovom opusu je borba između dobra i zla. I Muris, bez obzira na kako je grub način otjet iz svog zavičaja, došao u jednu rijeku koja je zbilja otvorena, grad koji stvarno prima ljude i ljudi mogu da se iskažu u kompletnoj svojoj osobitosti. Muris je to i napravio, ali cijelo vrijeme imam osjećaj da unutarnja borba u stvari Murisa traje i dan danas. I unutarnja borba, od toga on žudi za ljubavlju. On žudi za starom svojom čaršijom, on žudi za adetima koje je imao u svojoj Banja Luci u Bosni. Ako je imao sreće da je došao u rijeku i gdje je mogao nastaviti taj svoj život, ali sa nekakvim još uvijek grčom u svom radu. Najsretniji sam u svom brlogu kad stvaram svoj svijet. Družim se sa svojim dijelima, pričam sa njima, svađam se sa njima, pjevam sa njima, pomirimo se i opet smo skupa. I oni su ono što me drži na površini. Što radim sada, to je najnoviji ciklus koji sam nazvao Kraj života, to je kraj mog života. I u ovom svome brlogu sam lijepa vremena doživio, tako da kažem, bit ću sretan da ovo završim. Sad je došlo neko vrijeme da se radi i da uđem u svoj mir. U svoj svijet ulazim sada. Kad uđem u svoj svijet, onda to je moj svijet. Stvaram svoj svijet. Naša bosanska legenda, sjećanje na Omera i Merimu, gdje dvije majke nisu dali jednu ljubav, su branile da se ožene i to je tragično završilo. Ovaj mi je crtež posebno drag.
nastao je, koliko se dobro sjećam, 80. godina. Kad sam ja izašao iz nečega, krenuo u nešto. I hvala Bogu da se sačuvao i posebno mi ovaj, od njega sve kreće. Ovo je moj život. Tako bi rekao čovjek. Šta bi rekao čovjek? Tko sam ja? Mali, obični čovjek. Zdravo, kako se vozira. Ne znam, ako sam u Sarajevu i, ili Bog. Sve mi je blisko. Ništa ne razdvajam, ali čovjek sam. Moje drugovanje s Murisom seže već nekoliko godina. Pošto nas vezuje jednaka ljubav prema umjetnosti, mene prema književnosti, njega prema slikarstvu, a zajedno smo se povezali preko udruga kojima pripadam, znači Hrvatskom književnom društvu iz Rijeke, kao i art klub Gorski Kotar, koji je u stvari multimedijalna udruga i u sebi sadržava sve vidove umjetnosti. Tako da smo preko tih raznih događanja stupili u kontakt, radimo zajedno likovno-poetske večeri, izložbe, uz to napravimo jedan program poetsko-glazbeni, tako da eto, spojimo te dvije umjetnosti na neki način da to bude zanimljivo i za gledanje i za slušanje. Život je katkad nepošten i okrutan. Ostarjela noć sjećanja otvarala mi je nikad zacijeljenu ranu. Oganj bezumlja je zaledio srca zalutalih. Aura paklene klice zla i mržnje zaslijepila je griješne duše. Usud je zaklonio modro nebo sreće i ljubavi u okrvavljenom zalasku suznog sunca. Tišina je postala sve jasnija nad uzdrhtalim tragovima. Djeco Bosne poharane, u Božoj milosti izađemo iz tamnog tunela oholosti na svjetlo usnulog života. Okitimo čeživi sevdah dobrotom i ljepotom blještave i raspjevane fantastične bajke Merak. Poslije knjige Lom duše nastaje nova knjiga, moja propitkivanja, istraživanja, nazvana je XYZ, tko sam ja. U toj knjizi se propitkujem, ja, a i druge. Zašto tolika mržnja, zašto netrpeljivost, zašto je nestalo ljubavi, zašto je nestalo čaršije? Kad je nestalo čaršije, ovo se sve dešava u što se kasnije izdešavalo. Muris jednako umjetnost, umjetnost jednako Muris. I drago mi je da još uvijek postoji takvih ljudi i takvih zaljubljenika umjetnost i kulturu, jer svijet bez kulture ne bi više bio svijet, već bi se pretvorio u običan kokošinjac koji više ne bi sličio ništa. Ja sam Murisa upoznao prije nekih 20 godina ovdje, već da bilo je to na nekoj izložbi, ne znam gdje je bilo. I od onda, evo, tih 20 godina mi se stalno družimo. I ja sam toliko oduševljen sa njim da ne bude neki hvalospjev i to, ali vezano samo njegova, koliko njegova umjetnička duša široka. I u povijesti Bosne i Hercegovine, ja sam mislio da sam dosta toga znao, međutim, od njega sam naučio više od 50% vezano za povijest Bosne i Hercegovine, mada sam ja mislio da ja poznam dosta toga. Ja njega zovem Babo, a kod nas je Babo u Bosni. Kad nekog zovete Babo, to je vrh. Znači, da
da ga cijenite kao dragu Boga. Kaj, mogu vam pričati 5 dana od njem o Fofu, babi mome, bratu, ali ja mislim da je dosta emocije. Izgubio sam jednog brata, on ga je namirio. I hvala mu za to. Hvala ti, babo. Ja sam rođen 55. maja u Banja Luci. Moji su korijeni duboko u Banja Luci. Djetinjstvo kao djetinjstvo, otac sam se ostavio Petru, što se kaže. I naša majka je se namučila da nas izvuče na dobro, da niko ne skreni s pravog puta. Ja sam uvijek govorio da njoj treba sve ordenje, da je ona narodni heroj što je Petru djece postavila na noge. Sretno mi je djetinjstvo bilo svakako u svemu, bez obzira na težak život. Ali bila je takva mahala, raja, gdje se ljudi družili, pomagali, nije bilo mržnje, nije bilo zla, svi su bili kao jedno. Znao sam se duže zadržati, međutim sad samo odem obići grobove i odmah se vraćam nazad. Nekad zašutim, zanijemim, pita me kum, obično smo nas dvojica išli. Šta ti je šutira koji vozi tamo do pred Bihaža, ćemo da stanemo. Da se ja duševno popravim, da se iz sebe izbacim tu bol. Kad dođem pred te grobove, da se poklonim i... Jednostavno, život je takav. Želim jedan duševni mir. Ja imam duhovnu slobodu ovdje u Rijeci. Želim duševni mir, želim malo zdravlja još i da mogu biti kreativan.